hladno bude i s nameki prsti. Nevidljivi od pamuka tkani, a snaga u njima, moć je sabijena i prenete studen učas prenesena. Tko li trza ispusti hitri na usnulo mirno tijelo i raskopčati pidžamu u koje je snilo cijelo? Odjene u budnost, iz budnosti veče, pa za buditeljom korak tiho kreće i ugledale pršave kretnje malenoga gosta. I danas je evo ovdje, jer igre mu nikad dosta. Koji jučer na listiću, danas sjena rozo lila, a naranča mi namignu kad otvori leptir krila. Iz noći koje ti si, što studente navijestila, gdje su zvijezde sjajne hladne, nepoznate strane svijesti, stajanstvene hladne strane. Otkud dođe? Pođi, pođi sada ipak suncu, na svjetlosti tople pir. Bit ćeš svjetlom odjenuti i slobodno leptiti.